Hvala vam lijepa potpredsjedniče Sabora, poštovane zastupnice i zastupnici. Pred vama je Izvješće o radu probacijske službe za 2018. godinu. Probacijska služba s radom je započela 2011. godine kada su otvoreni prvi probacijski uredi. Od tada do danas u relativno kratkom razdoblju postala je važnim čimbenikom hrvatskog kazneno-pravnog okvira. Svojim kvalitetnim radom i izvršavanjem sankcija i mjera u zajednici doprinijela je rasterećenju zatvorskog sustava, proširila mogućnosti izricanja i izvršavanja sankcija i mjera u zajednici te omogućila velikom broju osuđenika uz maksimalnu zaštitu društvene zajednice da kazneno-pravnu sankciju izvršavaju na slobodi. Probacijska služba u Hrvatskoj je ustrojena kao sektor za probaciju unutar Uprave za zatvorski sustav i probaciju, a čine ga središnji ured u okviru Ministarstva pravosuđa. Sastoji se od jedne službe sa 4 odjela te 14 lokalnih probacijskih ureda. Na kraju 2018. godine sektoru za probaciju bilo je zaposleno 106 službenika, od toga 14 službenika u službi za koordinaciju i razvoj probacijskog sustava, a 92 u probacijskim uredima na terenu praktično. U probacijskim uredima radi 14 probacijskih voditelja, visoka stručna sprema, 63 probacijska službenika, visoka stručna sprema i 15 upravnih stručnih referenata sa srednjom stručnom spremom. U cjelokupnoj probacijskoj službi zaposleno je ukupno 14 osoba muškog spola, 13%, dok su ostalo osobe ženskog spola. Ako podatke o broju zaposlenih u 2018. godini usporedimo sa podacima iz 2017. godine, kada je u sektoru za probaciju bilo zaposleno ukupno 94 službenika, vidimo da je tijekom 2018. godine u sektoru za probaciju putem premještaja ili javnih natječaja zaposleno 12 novih službenika. Ono što svakako treba istaknuti je da su svi novozaposleni službenici zaposleni u probacijskim uredima koji neposredno izvršavaju probacijske poslove i rade sa osuđenicima, a da se nije povećao broj službenika u središnjem uredu koji administrira i upravlja cjelokupnom probacijskom službom. Također treba naglasiti da je potreba za novim službenicima proistekla iz širenja mreže probacijskih ureda, odnosno otvaranja 2 nova ureda i to probacijskog ureda u Gospiću i probacijskog ureda u Vukovaru, ali i konstantnog povećanja novih predmeta koje probacijska služba zaprima na nadležno postupanje. Od samog početka svog djelovanja probacijska služba bilježi konstantan rast broja novozaprimljenih predmeta. Tako je, na primjer, 2012. na nadležno postupanje služba zaprimila 1571 predmet, 2013. 3300 predmeta, 2014. 3600, 2015. već 3900, 2016. 4147, 2017. 4122, tijekom 2018. 4200, dakle brojka se negdje stabilizira na oko 4000 novozaprimljenih predmeta. U promatranom razdoblju 2014.-2018. najveći broj novozaprimljenih predmeta odnosio se na predmete rada za opće dobro 35%, izvješća za sud odnosno kaznionicu pri odlučivanju o uvjetnom otpustu 31%, nadzor nad uvjetno otpuštenim osuđenicima 20% te ostalo 6%. Od novozaprimljenih predmeta 2018. godine 36% predmeta odnosi se na izvješće sucu izvršenja pri odlučivanju o uvjetnom otpustu, 28% rad za opće dobro, 15% nadzor na uvjetno otpuštenim osuđenicima, 12% uvjetna osuda te 9% ostalih predmeta. Uz konstantan porast broja predmeta važno je naglasiti da se tijekom promatranog razdoblja značajno promijenila i struktura osoba koje nadzire probacijska služba i to na način da probacijska služba nadzire osobito u okviru posla nadzora uvjetno otpuštenih osuđenika i osuđenika koji su počinili najteža kaznena djela kao na primjer silovanje, 241 slučaj, osuđenici za ubojstvo i teško ubojstvo 360, napad na službenu osobu 101, razbojništvo 767, neovlaštena proizvodnja i promet drogama 1932 i sl. Tijekom 2018. godine probacijska služba je završila 4358 predmeta što je za 34% više u odnosu na broj završenih predmeta tijekom 2017. godine. U odnosu na prethodnu godinu probacijska služba je poboljšala svoj postotak uspješnosti izvršavanja sankcija i mjera
u zajednici i to sa 88,8% u 2017. na 89,6% u 2018. godini. Osobe uključene u probaciju tijekom 2018. godine, ovo je zanimljiv podatak, odradile su ukupno 568.000 sati rada za opće dobro, a u 2017. su odradili 529. Ako bi se taj podatak u broju odrađenih sati pomnožio sa minimalnom cijenom rada preko student servisa, konkretno Sveučilište u Zagrebu 25 kuna, možemo reći da su osobe uključene u probaciju tijekom 2018. godine odradile društveno korisnog rada u vrijednosti od 14, nešto više od 14 milijuna kuna. Oni koji prate neka ovu brojku zapamte pa će vidjeti koji su troškovi probacijske službe na godišnjoj razini. Dosuđeni im rad za opće dobro osobe uključene u probaciju izvršavale su ukupno u 501 pravnoj osobi, kao što su domovi za starije i nemoćne, bolnice, domovi zdravlja osuđenika, centri za rehabilitaciju, odgoj i obrazovanje, inkluziju i slično, udruge civilnog društva, jedinice lokalne samouprave, komunalna poduzeća, Crveni križ, Caritas, knjižnice, škole i slično. U 2018. godini otvorena su dva nova probacijska ureda Gospić i Vukovar koji su odmah i započeli s radom. Želimo naglasiti da su prostori za otvaranje ovih probacijskih ureda pronađeni unutar postojećih kapaciteta Ministarstva pravosuđa u zgradama suda koji su u vlasništvu RH, tako da se za njih ne plaća najam, a uz to prostori su bili uređeni te nisu zahtijevali nikakav trošak uređenja istih. Svi probacijski uredi osim probacijskog ureda u Dubrovniku smješteni su u prostorima u vlasništvu RH ili jedinica lokalne samouprave i za njih probacijska služba ne plaća najam. Probacijski ured u Dubrovniku smješten u zgradi FINA-e i za njega se plaća mjesečni najam. Za normalno funkcioniranje probacijske službe tijekom 2018. godine utrošeno je ukupno 14.230.000 kuna, od čega je najveći dio, oko 13 milijuna ili 92% utrošen za plaće službenika, dok je preostali iznos utrošen za potrebe tekućeg funkcioniranja poput nabave uredskog pribora, plaćanja režijskih i komunalnih troškova, telefona, pošta i sličnoga. Tijekom 2017. godine za funkcioniranje probacijske službe utrošeno je ukupno 11 milijuna. Povećanje troškova probacijske službe povezano je sa povećanjem broja službenika i ureda, ali i ukupnim rastom plaća državnih službenika i namještenika sukladno kolektivnom ugovoru. Ono što želimo također naglasiti je da probacijska služba kroz europske projekte je osigurala opremu i namještaj za probacijske urede, informatičku opremu, čak i automobile, informacijski sustav, promidžbene materijale kao i potrebite edukacije za službenike čime se u državnom proračunu ušteđena značajna sredstva za ovu službu. U studenom 2018. godine stupio je na snagu novi Zakon o probaciji koji se uskladio s ostalim kaznenim propisima te implementirao pozitivnu praksu nastalu pri izvršavanju probacijskih poslova kao i preporuka i proizašle iz provedenih analiza tijekom provođenja EU projekata. Tijekom 2018. godine odobrena su dva projekta, jedan koji će se financirati iz Europskog socijalnog fonda u vrijednosti od 1.207.000 eura i drugi koji će se financirati iz Norveškog financijskog mehanizma u vrijednosti od 2.100.000 eura. U okviru prvog projekta nabavit će se informatička oprema za probacijske urede, kaznena tijela te urede za pomoć i podršku žrtvama i svjedocima te će se osigurati različite vrste edukacija za službenike kako bi se unaprijedio njihov rad. U okviru projekta koji će se financirati iz Norveškog financijskog mehanizma osigurana su sredstva za trajnu implementaciju elektroničkog nadzora u hrvatskom kazneno-pravnom sustavu, sredstva za nabavu automobila, za novootvorene probacijske urede te sredstva za unapređenje sigurnosnih uvjeta u probacijskim uredima te unapređenje njihove infrastrukture. Sredstvima iz navedenih projekata osigurat će se i u narednom razdoblju kvalitetan razvoj i afirmacija u probacijske službe u hrvatskom kazneno-pravnom okviru. Hvala vam lijepo.